zaputite se u grad Kaštela. Upoznajte prekrasan Kaštelanski zaljev sa 7 bisera obasjenih suncem Mediterana. Grad Kaštela čini ukupno 7 naselja koja se protežu između Splita, najvećeg hrvatskog grada na moru i UNESCO-vog grada Trogira. Svako od tih mjesta ispričat će vam svoju priču. Na području 7 Kaštela postoji 7 predivnih i zanimljivih dvoraca koji imaju nešto zajedničko, a to je da su smješteni doslovno na moru. Kroz povijest, pa i danas su bile i ostale, velika inspiracija raznim umjetnicima, koji su baš ovdje pronalazili svoju inspiraciju i ovjekovječili neke od njih. Saznajte sve o jednoj od najljepših ljubavnih priča na ovom prostoru, priču o nesretnim ljubavnicima koji su živjeli u dvorcima Vituri i Rušinac, priča o kaštelanskom Romeo i Juliji. Posjetite utvrdu Kaštilac u Kaštel Gomilici, koja je oduševila ekipu Igre prijestolja te su odlučili ovdje snimati kadrove 4. sezone ove planetarno popularne serije. Osim prekrasnih dvoraca, ovdje možete vidjeti i čudo prirode, drvo zadivljujuće ljepote, čudesnu i besmrtnu maslinu, staru 1500 godina. Ovaj spomenik prirode svjedoči o tradiciji i životu kaštelanskih težaka, koji na padinama brda Kozjak od pamtivijeka njeguju masline. Posjetite u Kaštel Novom svetište Gospe od Stomorije, jedini biblijski vrt u Hrvatskoj, jedinstveni spomenik prirode i umjetnosti koji kombinira razne skulpture biljaka i drveća s biblijskim temama. Središte ovog svetišta je crkva Gospe od Stomorije. Ako ste ljubitelj aktivnog odmora iz Kaštel Starog, najstarijeg od 7 kaštela, vodi obilježena planinarska staza do prijevoja Malačka, na kojoj su 2 planinarska doma. Od njih vode planinarske staze prema Kozjaku i Zagori. Malačka je jedan od najljepših kaštelanskih vidikovaca sa kojeg puca pogled prema gradu Kaštela, Zagori, Splitu, Trogiru i otocima. Na odmoru u gradu Kaštela najlakše će biti pronaći plažu na kojoj ćete moći mirno uživati. Kada od svih aktivnosti ogladnite, gastronomija ovog kraja koja se bazira na mediteranskoj prehrani s puno ribe, povrća, voća i kolača, oduševit će vas. Uz dobru hranu ide i dobro vino. Kušajte kaštelanska vina koja se služe u vinskim barovima od Škotske do Japana. Kaštelanski crljenak jedna je od najboljih hrvatskih vinskih sorti koja je svoju slavu dosegla u Americi pod nazivom Zinfandel. Identičan genetski profil kaštelanskog crljenka i Zinfandela razriješio je misteri podrijetla najpopularnije sorte u Americi i dobio oznaku izvornosti. Priuštite si odmor i snova u prekrasnom gradu Kaštela i netaknutoj prirodi Mediterana.